Evo da vam se kratko obratim. Znači, s ovim postrojem idemo do trga u gradu, do trga Dražena Bobinca. Tamo ćemo se ispred postrojiti. Znači, vi ostajete tako kako ste postrojeni. Kako ste išli u gornji. Kad dođete na trg, ja ću samo zapovjetiti postoj, naljevo krug i tamo ćete stati. I tamo će biti par ljudi će održati govor i poslije toga, ako ko zaboravi na bini, svi ste pozvani ovdje u vatrogasno društvo na Thank you.
Pripadnice i pripadnice 133. brigade Zbora narodne garde u Dočacu. Pozdrav domovini! Pozdrav!
Poštovani, pozivam sve vas nazočne da minutom šutnje odamo počast poginulim pripadnicima 133. otočke brigade te svim poginulim i umrlim hrvatskim braniteljima. Neka im je vječno. 1991. godine vrši oslobađanje Drenova klanca i sela Staro Selo. Namjenski organiziranim postrojbama 3. bojne 133. brigade, za one koji ne znaju, to je Brinska bojna, i zapovjedništva obrane Ogulina, 16. studenog 1991. godine oslobađaju selo Glibodol, pri čemu 17. studenog uspješno prihvaćaju izbjeglice i saobraćaj. Zapovjedništva.